U Delnicama je gradonačelnik Ivica Knežević u svojem uredu primio dobročinitelja iz Pakoštana, Matu Ivasa, koji je zadužio goranski kraj kad je u najtežim trenucima pri nestanku električne energije ustupio i dostavio 10 kW agregat na područje Crnog Luga, točnije Malog Sela. Ja doista nemam riječi zahvale u ime grada Delnica, svih stanovnika, posebno stanovnika Maloga Sela, za ono što ste vi učinili. Želim izraziti veliku zahvalnost. Dakle, vaš čin solidarnosti je nešto što je nas duboko ganulo. Nismo vjerovali da ima ljudi, pojedinaca koji su doživjeli tu, ja se usuđujem doista reći, jer to je bilo tragediju, na način da su osjetili potrebu da pomognu. Pomogli ste doista u najkraćem, najhitnijem roku. Sami ste vidjeli što se desilo i što je taj agregat značio za to malo selo. 5. agregat nam je to. Sad stoji u pripremi, odnosno još uvijek je tu u Malome Selu, ali staće u pripremi, nećemo ga dati dalje. Nakon toplog prijema, gradonačelnik je ovog dragog i skromnog gosta ispratio do Malog Sela, jer agregat u ovom trenutku više neće biti potreban. Čekali smo ko će spojiti taj agregat, ko će ga, mi bi ga spojili, ali čekali smo kabel, čekali smo elektru. Međutim, telefoni su bili prezauzeti, niko se nije javljao, u elektri nikoga nismo mogli dobiti, onda nam je prošao policajac i rekao da se sklonimo u stranu da prolazi predsjednik. I onda smo se sklonili svi u stranu dok predsjednik ne prođe i tako. U Gorskom kotaru situacija se polako normalizira. Stabilna električna energija je došla u većinu goranskih naselja, te se zbrajaju štete. Samo u Nacionalnom parku Risnjak, prema njihovim izračunima, štete iznose oko 23 milijuna kuna. Štete se zbrajaju, ali evo okvirno koliko smo uspjeli do sada je negdje oko 220.000 kubika listača i oko 200.000 kubika četinjača. Štete na listačama su nepovratne, na Crnogorici su nešto manje, ali ukupne štete u Gorskom kotaru će izgleda biti veće od 1 milijardu kuna. S obzirom da smo mi nacionalni park, mislim da pošumljavanja neće biti kod nas, pustit ćemo prirodnu obnovu. Povodom ove teške situacije, a sve iz razloga kako bi se mogla tražiti sredstva iz Fonda solidarnosti Europske unije, u Ravnu Goru došao je zastupnik u Europskom parlamentu Andrej Plenković, koji je ujedno održao predavanje na temu Europska unija uoči europskih izbora u svibnju 2014. Danas smo čuli u Delnicama u razgovoru sa predstavnicima koji imaju pune informacije iz Hrvatskih šuma, iz HEP-a, iz Nacionalnog parka Risnjak, da su u biti razmjeri šteta izuzetno veliki i da se Hrvatska uz dobro podnesen zahtjev od nadležnog ministarstva argumentirano može nadati kompenzaciji određenog dijela sredstava za te štete. Smatram da iz Europskog fonda solidarnosti Hrvatska u okolnostima gdje imamo i posljedice snijega i leda u jednom dijelu, ali i u vrlo bliskom dijelu, dakle i u Karlovačkoj županiji, Sisačko-moslavačkoj, dijelovima Zagrebačke županije imamo velike poplave, da su se stegli preduvjeti za postavljanje jednog cjelovitog zahtjeva prema Europskom fondu solidarnosti u smislu traženja nadoknade i kompenzacije jednog dijela šteta koje su pogodile ove dijelove Hrvatske.